I dalje govorimo o aktuelnim temama, još uvijek onim političkim. U našem studiju u Mostaru je Damir Džeba, delegat Hrvatskog naroda iz HDZ-a BiH u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Gospodine Džeba, dobar dan i hvala što govorite za nas. Dobar dan, lijep pozdrav našim slušateljima i hvala vam na pozivu. Predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojio je prijedlog zakona o posebnom registru osoba pravosnažno osuđenih za krivična djela protiv spolne slobode i morala prema djeci i maloljetnicima u Federaciji. Jeste li optimista da će ovaj zakon ovakav biti usvojen i u Domu naroda? Pa hoće, puna podrška tom zakonu iz razloga što smo evo i mi na području grada Mostara imali takav stravičan slučaj gdje se radi o dva pedofila i mi kao institucija vlasti moramo reagirati, pogotovo kroz zakonodavni okvir, da taj registar bude potvrđen evo, kroz ovaj prijedlog zakona i u zastupničkom domu i u Domu naroda i takve osobe moraju biti prije svega registrirani od prekršaja pa za sva buduća vremena kako ne bi ponavljali svoja nedjela. Kakav je vaš osvrt na rad i funkcionisanje parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine u ovoj godini? Kako biste ocijenili rezultate? Ovako, parlament Federacije sastoji se iz zastupničkog doma i gornjeg doma, Doma naroda. Tako da dao bi prolaznu ocjenu, međutim, puno toga mora više se uraditi u 2024. godini. Dosta zakona koji su bili u proceduri, koalicijska vlast je napravila takve procedure da ipak bude iskomuniciran svaki zakon, svaki nacrt zakona od vlade, zastupničkog doma i Doma naroda, tako da ono što dogovorimo na razini parlamentarne većine bude protočno kroz ovaj proces, kroz ovu vlast izvršnu, a zatim u zakonodavnu. Tako da puno više, naravno, očekujem da će se uraditi u 2024. godini. Jučer sam malo pratio zastupnički dom. Drago mi je da se rasprava vratila u zgradu parlamenta. Nakon što smo imali manji tehnički problem vezano za prokišnjavanje dvorane, međutim, taj mali tehnički problem otkrio jedan veliki problem, problem o raspolaganju državnom imovinom i vjerujte, pogledao sam katastarsku česticu zgrade parlamenta i na nju se uknjizio grad Sarajevo, bez obzira što je nekad visoki predstavnik zabranio raspolaganje državnom imovinom. Pa evo, znamo koliko se pričalo o Republici Srpskoj i državnoj imovinima, a evo u Federaciji grad Sarajevo se nekako uspio uknjižiti na zgradu parlamenta i evo, nadam se da ćemo i to u narednom razdoblju riješiti. Kako biste ocijenili funkcionisanje vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, pogotovo znamo kako je tekao i proces uspostave te vlasti, možemo li biti zadovoljni rezultatima? Pa možemo biti zadovoljni iz razloga što se prije svega krenulo vrlo ambiciozno u projekte koje očekuje prije svega stanovništvo Federacije. Vlada Federacije vrlo aktivno radi i sve ove mjere koje su donešene, pa i danas Vlada Federacije održala sjednicu. Ja sam u među vremenu, koliko smo imali vremena, jer smo mi danas održali sjednicu Skupštine HNŽ-a i donijeli financijske planove, odnosno rebalanse za Zavod zdravstvenog osiguranja i Zavod za zapošljavanje, pa sam vidio koliko je tih mjera implementirano kroz ministarstva i samu vladu Federacije, gdje se evo, socioekonomske mjere zaista vrlo značajno implementiraju, pa ako hoćete sami završetak svega onoga što je bio pomoć Europske unije, moralo je proći i kroz našu izvršnu vlast u kontekstu renoviranja stambenih jedinica, pa ste vidjeli kad je i predsjednica Europske unije dolazila, pa i na isti način koji smo imali sada pomoć stanovništvu, evo prije svega mogu reći u Federaciji, da je na vrlo brz i korektan kroz dva kriterija provela 155.000 je korisnika dobilo pomoć Europske unije u kontekstu prevladavanja i ekonomske krize, a i svakako ovih
socijalnih zahtjeva koje imaju građani federacije. Tako da evo, ja bih ocijenio dobrom i dobra je atmosfera na razini i vlade federacije, i ako samo pogledate sve informacije i kroz resore i od premijera Nikšića, ja mislim da je ovo sve što je napravljeno na jednoj zavidnoj razini i da nikad nije bio takav tempo reformske i opredjeljene vlade u posljednjih par mandata. Gospodine Džeba, evo pomenuli ste i neka davanja i neku pomoć građanima. Vlada federacije donijela je odluku u kojom će onima koji primaju platu iz entitetskog budžeta biti isplaćena jednokratna pomoć od 1260 maraka. Sa druge strane, onaj set zakona, kako se nazivaju kolokvijalno, socijalnih zakona, onih zakona koji treba da omoguće rast minimalne plate na 1000 konvertibilnih maraka, još nisu stigli na dnevni red zato što ih je vlada vratila na doradu i to je posljednja informacija koju mi imamo javno. Kakav je vaš komentar da se sa jedne strane ovako pomažu budžetski korisnici, naravno uz izuzeće imenovanih zvaničnika, a sa druge strane da realni sektor nema šansu da poboljša položaj u svojim radnicima? U potpunosti se slažem. Znači, dio seta financijskih zakona, to vam je zakon o doprinosima, zakon o porezu na dohodak, pa mislim da bi u njega naravno logički trebalo vezati i zakon o minimalnoj plaći. Što se tiče socijalnih mjera, vlada pokušava i imate sada ovaj dio gdje se omogućilo da poslodavci mogu, ja mislim, kroz 2520 maraka u narednih šest mjeseci neoporezivo pomoći svojim djelatnicima. I dobro je da je vlada ipak rekla da imenovani dužnosnici ne mogu ući u taj obuhvat pomoći, ali radi se u okvirima koliko se može. I ta socioekonomska opredjeljenost, mislim da je i tu pokazala svoj konkretan korak i konkretnu mjeru, a je li dovoljno? Nije. Uvijek može više i nadam se, evo, i kroz razradu proračuna za 2024. godinu, da će to biti puno osjetljivije građanima na terenu. Evo, to je ono što mogu komentirati. Sami ste pomenuli budžet Federacije Bosne i Hercegovine za narednu godinu. Šta se događa sa ovim dokumentom? U idealnim uslovima trebalo bi da bude usvojen prije kraja godine. Točno, znači zakon o proračunima Federacije govori da bi to tako trebalo biti. I mi još imamo sljedeći tjedan, ja za koji se nadam, evo, da će i dotad vlada već usuglasiti prijedlog proračuna, te da ćemo mi kroz zastupnički dom i dom naroda usvojiti financijske dokumente kako bi ih imali u potpunosti spremne prije nove fiskalne godine. Ukoliko se to ne dogodi, usvojit će se odluka o privremenom financiranju, tako da mi imamo vremena i u siječnju 2024. godine, gdje se kroz odluku o privremenom financiranju rješavaju sve one obveze iz 12. mjeseca i otvoren nam je i siječan mjesec. Međutim, mene iskreno ako pitate, ja se nadam da će doći do dogovora na razini vlade federacije da bi mi kroz zastupnički dom i dom naroda potvrdili proračun za 2024. godinu. Još jedna tema koja opterećuje rad federalnog parlamenta jeste imenovanje sudije u Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Šta je sporno prema vašem mišljenju? Je li, kao što to dio javnosti tvrdi, uslov HDZ-a Bosne i Hercegovine da ta pozicija pripadne, odnosno da na tu poziciju bude imenovan Marin Vukoja? Pa po Ustavu zna se sastav Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Četiri bira zastupnički dom parlamenta federacije, dva bira Narodna skupština Republike Srpske i tri suca su stranci. U ovom slučaju, zbog odlaska u mirovinu, pokrenuta je procedura i radno tijelo ili radno povjerenstvo je od svih kandidata izabrala gospodina Marina Vukoju za kandidata suca Ustavnog suda kojeg treba potvrditi zastupnički dom. Međutim, to imenovanje treba proći i kroz
povjerenstvo za izbor imenovanja koje je evo ostalo sada bez dva člana parlamentarne većine, gdje to koristi vrlo vješto opozicija koja namjerno radi blokade, ruši kvorum, te to tijelo ne može odlučivati i pripremiti odluku za zastupnički dom. Ono što jeste potpuno licemjerno, stavljati gospodina Marina Vukoju u nekakav veliki politički kontekst HDZ-a, da je bio visoki dužnosnik, ja to mogu odgovorno reći da nije, a licemjerstvo se odnosi na način da mi sada u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine imamo dva suca koji su bili visoko rangirani dužnosnici SDA. Ja govorim o Sadi Palavrić koja je bila i potpredsjednica Stranke demokratske akcije, isto kao i gospodin Čemoman koji je bio i potpredsjednik i član predsjedništva i glavnog odbora. Tako da vidimo jedan kontinuitet kada su kandidirali i kroz prošli zastupnički dom nekad davno ranije, da su im visoki politički dužnosnici ušli u Ustavni sud. Međutim, kod gospodina Marina Vukoje to uopće nije slučaj. On je jedna vrlo stručna osoba, dugo godina radi kao tajnik Doma naroda i u institucijama države. Povezuju ga sa HDZ-om na način da je održao predavanje na Političkoj akademiji. Ja sam izvršni ravnatelj Političke akademije HDZ-a. Na našoj Političkoj akademiji su preko 100 raznih međunarodnih i domaćih stručnjaka iz akademske zajednice, političara iz raznih stranaka, opozicije, iz političkih zaklada održali svoje gostujuća predavanja. Pa to ništa, to uopće ne znači da su oni uvjetno rečeno bliski HDZ-u. Međutim, ovdje se želi stvoriti narativ da koje god prošao pored zgrade HDZ-a ili bio blizu predsjednika Čovića, da je to on kao blizak HDZ-u, koristeći evo takvu vrstu diskreditacije koja uopće u ovom slučaju ne stoji. A pogledajte samo kako smo ranije imali imenovanja u kontekstu politički jako značajnim funkcijama u političkim strankama. Tu sva priča završava, gospodin Marin Vukoja je prošao proceduru, mi samo čekamo još da se odblokira rad povjerenstva za izbor imenovanja kako bi moglo to doći na zastupnički dom i da završimo tu priču oko imenovanja sudaca Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Inače, na nam je stanje u pravosuđu još i tom dijelu, trebamo praviti probleme, a vidimo kako nam je općenito stanje u pravosuđu s ovim posljednjim događanjima. Naravno i o stanju u pravosuđu, ali gospodine Džeba, je li ili nije gospodin Vukoja bio na listi kao kandidat HDZ-a na izborima? Ovako, 5 kandidata koji su bili za državni dom naroda, ne znam koje godine, davno nekad jeste bio kandidat, ali nije bio izabran. Dobro, evo sami ste se dotakli naše naredne teme. Kakav je vaš komentar na hapšenje predsjednika suda Bosne i Hercegovine Ranka Debevca, bivšeg prvog čovjeka obavještajno-sigurnosne agencije Osmana Mehmedagića? Samo da završim misao, kandidati za dom naroda mogu biti kandidati koji se uopće nisu nalazili neposredno na listama općih izbora. Što se tiče posljednjih događanja za hapšenje predsjednika suda, evo i bivšeg šefa OSE, mogu reći da evo koliko smo došli na prvo mjesto u svijetu što se tiče zagađenja zraka, evo u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, nažalost, doći ćemo izgleda i na prvo mjesto po zagađenju u vladavini prava i zagađenju u pravosudu. Ne može biti veći šok za jednu zemlju kada imate instituciju koja mora dati građanima određene zemlje, u ovom slučaju evo, naše zemlje, povjerenje u državu, povjerenje u institucije, prije svega mislim na pravosudne institucije. I sada zamislite kakvu poruku šaljemo prema građanima kada imamo uhapšenog predsjednika suda Bosne i Hercegovine i koliko je slučajeva od kad je on imenovan i izabran kompromitirano i nije dobilo svoj
pravičan epilog. I gledajte, kroz dvije stvari možemo još kontekst pravosuđa stavljati. Danas je 22. prosinca i imamo situaciju da 30 godina nemamo presuđene ratne zločince u Križančevu selu i danas nam je 22. prosinca godišnjica presude, odnosno odluke Europskog suda za ljudska prava Sejdić Finci. Ovo vam govorimo, niti smo kroz te slučajeve ratnih zločina pravili pomirenje među narodima u Bosni i Hercegovini, a u slučaju evo, odluke Europskog suda za ljudska prava u Sejdić Finci i tu smo napravili nevjerovatan pravosudni skandal na način da je sudac nacionalni iz Bosne i Hercegovine suspendiran u daljem odlučivanju u ovoj europskoj pravosudnoj instituciji iz razloga što je prekršio pravilo 28 jer je bio politički angažiran i politički nije bio neovisan, odnosno nije bio nepristrasan u cijeloj proceduri odlučivanja, te izuzet radi se o Farisu Vehabovića. Tako sad kad uzmete sve ove stvari koje sam pobrojao, stanje u pravosuđu je apsolutno zagađeno i neprihvatljivo i žao mi je što ovi slučajevi bacaju sjenu na zaista sjajne ljude koji jednostavno ne mogu doći do izražaja od ovakvih osoba koje do kraja kompromitiraju pravosuđe i vladavinu prava u Bosni i Hercegovini i nadam se konačno da će doći časni i pošteni ljudi na pozicije u pravosuđu, jer je to iznimno važno prije svega i za pomirenje u kontekstu ratnih zločina kojih nije obradio Haški sud, mislim na Križančevo selo, mislim prije svega i na Grabovicu i na sve ostale, da se prestanemo sramotiti pred europskim institucijama, misleći ovdje na Europski sud za ljudska prava, i da konačno, barem s te pozicije, ispunimo i ono što se očekuje od nas u kontekstu stupanja prema Europskoj uniji. A to su ovi 14 prioriteta koji svakako govore i o vladavini prava, pa ako hoćete i poruke europskog povjerenika za proširenja Olivera Varhelija, koji govori da je jedna od top tema koje bi trebali do ožujka riješiti, a to je da konačno krenemo konkretne procese sprječavanja pranja novca, borbe protiv korupcije i borbe protiv terorizma. Tako da su vam sve ove teme vezane za vladavinu prava i pravosuđe. I samo kratko za kraj, gospodine Džeba, molim vas da budete koncizni. Koliko predstavnici institucija vlasti prema vašem mišljenju rade na zaštiti prirodnih bogatstava, a ujedno pri njihovoj eksploataciji rade u interesu građana? Odmah ću vam konkretno, mi smo donijeli zakon kojim smo zabranili da se uništavaju naše male rječice, pa i to jedan vid eksploatacije prirodnih bogatstava, gdje bi investitori, bez obzira što je zakon to lijepo definirao, što su pravilnici lijepo definirali, od nekakvih, ajmo reći, 100 projekata, mislim da nijedan nije bio u skladu, gdje se u potpunosti narušio izgled, gdje se uništio i priroda i vodotok i sav život. Tako da kroz parlament, evo mogu reći i kroz Dom naroda, smo konkretno radili da zaštitimo prije svega i prirodu i ono što nam ova zemlja daje, da ne bi investitori koristeći zakonske rupe, evo, iskorištavali, pritom narušavali prirodu i životnu sredinu. I evo, za sami kraj, posljednje pitanje, šta biste ocijenili kao najbolji, a šta kao najlošiji potez u godini na izmaku? Samo kratko, molim vas. Najbolji posjet je sada delegacije Bosne i Hercegovine u Briselu, gdje se primio veliki broj izvršne i zakonodavne vlasti, predstavnika, gdje se do kraja uvazila ustavna struktura Bosne i Hercegovine, entiteti i predsjednici, odnosno premijeri federalnih jedinica u federaciji, poštujući u potpunosti ustavnu strukturu Bosne i Hercegovine. To bi ocijenio posebice ohrabrujuće poruke koje je povjerenik Olive Varhelej poslao,
Najgore bi ocijenio ponašanje Željka Komšića u općoj skupštini UN-a i u stvari bilo gdje se lažno predstavljajući kao hrvatski član nanosi štetu svađajući se sa susjedima i pri tome meni se čini uopće izgubio svaki smisao za poštivanje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Gospodine Džeba, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji danas. Hvala vam na pozivu. Uživo iz Mostara, gost emisije BHT1 Uživo bio je Damir Džeba, delegat hrvatskog naroda iz HDZ-a Bosne i Hercegovine u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine.